13. srpnja, subota, održavaju se redoviti unutarstranački izbori u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Biramo neposredno predsjednika, zamjenika i četvero potpredsjednika. Kao što znate, tim Zajedno za sve izazove, u kojem su uz mene Tomo Medved kao kandidat za zamjenika predsjednika i Zdravka Bušić, Ivan Anušić, Branko Bačić i Ivan Vutković, kandidati za potpredsjednike, su istaknuli kandidature. Drugi kolege iz stranke se ovaj put nisu javljali u izbornu utakmicu za razliku prije 4 godine, kad smo imali jedan drugi tim koji je tada bio u demokratskoj utakmici protiv ovog našeg tima. Mi smo tada dobili povjerenje. Nakon dobivenog povjerenja HDZ je pobjedio na lokalnim izborima, HDZ je uvjerljivo pobjedio na parlamentarnim izborima, HDZ je još uvjerljivije pobjedio na izborima za Europski parlament i logično je da tim koji ostvaruje prije svega bitna postignuća za hrvatske građane, jer nas čak 5 od 6 članova vlade, uz mene sva ostala 4 kolega su potpredsjednici, gospođa Bušić je predsjednica saborskog odbora, da takav tim ne treba mijenjati. Zato smo u ovoj kampanji sa našim programom poslali poruke koje su važne za jačanje HDZ-a kao povijesne najveće hrvatske politične stranke u suvremenoj hrvatskoj povijesti, stranke koju je osnovao predsjednik Tuđman i naši utemeljitelji, kojima najvažnija postignuća u zadnjih 35 godina u hrvatskom političkom životu. I s toga parlamentarnim izborima u, to je, ja bih rekao, okolnostima nezapamćene histerije, sfabricirane krize i katastrofe, koja je kršitelj Ustava išao sa tezom sve samo na HDZ, dakle za bilo koga, a ne za HDZ, to je ona teza Anitin Baršar do mene, gdje su mediji nevjerojatno pumpali tu izlaznost na izbore u srijedu, što mi ja ne mišlo pridružiti puno ljudi jer smo mi pobjedili, ali ne na način da se figurativno napravi problem kojeg nema. Dakle, ako je napumpana atmosfera, slika Hrvatske 17. travnja u srijedu, drama, sad, moramo i tako dalje, 62%, onda ti isti Hrvati, 5 tjedana kasnije, u atmosferi gdje onda ništa ne vrijedi, HDZ je kriv za sve, na izbore koji su ponovo nacionalni, ali kojem ovaj put nema kršitelja Ustava, ne postoji, nema atmosfere biti ili ne biti, izlazi ih samo 21,5% i HDZ ponovo pobjeđuje. Dakle, da je stvarno bila neka dramatična situacija u zemlji, a nije, imamo 1.745.000 nezaposlenih danas, to je apsolutni rekord ikad. Imamo nešto malo više od 80.000 nezaposlenih, što je najniži broj nezaposlenih ikad. Imamo projekcije svih relevantnih institucija, od vlade, HNB-a, domaćih banaka, Svjetske banke, Međunarodnog monetarnog fonda, komisije, OECD-a, Agencije za kreditni rejting, da će nam rast ove godine biti između 3 i 3%. I time će biti među prvih, recimo, 2-3 unutar EU. I bit će otprilike 4 puta viši nego prosjek Europske unije, prosjek Eurozone, što znači da taj, tu politiku lovljenja koraka sa onima koji su razvijeniji od nas radimo brže i učinkovitije i time idemo prema našem cilju programskom od otprilike 82% prosjeka razvijenosti po kriteriju BDP per capita unutar EU i time ćemo mi u mandatu u kojem sam ja premijer za 12 godina sa 62 skočiti za 20% bodova na 82%. To je zadnji, jer ono, ja neću mrditi.